Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Sve je o Isusu. Otkrivenje, 1. glava, od 1. do 11. stiha. U evanđeljima vidimo Isusa kao blagog, poniznog i onog koji umire na križu. Podložio je samog sebe neprijateljima na zemlji. U otkrivenju Isus je u svojoj slavi i apsolutnoj kontroli nad svemirom. I dalje je jaganjac Božji, ali sada vidimo gnjev janjeta koji prestravljuje zemlju. Puni horizont sa cjelokupnom Božjom riječi. Isus obećava svima koji pročitaju i poslušaju ovu knjigu. Bit će blagoslovljeni, kaže on. I slušač i čitač trebaju vršiti što je u riječi napisano, redak 3, s upozorenjem onima koji to odluče ne napraviti. Mnogi se boje onoga što ovdje vide i čuju, no sjetite se da nam Isus govori da nas voli. Stoga nemamo razloga strahovati oko onoga što dolazi. Prvo, zamijetite naslov ove knjige koji je u jednini, a ne množini. Otkrivenje, to jest razotkrivanje Isusa Krista. Evanđelja nam govore samo polovicu priče. Otkrivenje ju upotpunjuje. Ono skida veo da možemo vidjeti Isusa Krista u svojoj razotkrivenoj ljepoti, moći i slavi. Ova je knjiga upravo suprotna misteriju ili tajni. Ona odaje tajne i koristi slikovite riječi i simbole da ih možemo interpretirati u svjetlu cjelokupne riječi Božje. Kada će se ove stvari izdogađati? Ivan piše, što se ima uskoro dogoditi, redak 1. Ovaj stih ne zadaje određen datum, ali nalaže da će se sa apsolutnom sigurnošću dogoditi, a kad jednom krene, bit će ubrzano, u kratkom vremenu. Poruka ove knjige nastala je na nebu kod Boga Oca, koji ju je dao svom sinu, Isusu Kristu, koji ju dalje prosljeđuje Ivanu, koji je napisao o tomu što je vidio kao očevidac vizija. Ono što je Ivan vidio, čuo, a ponekad i namirisao, opisuje nam slikovitim jezikom. Ivan je prvi put priopćio izvještaj o otkrivenju 7 crkava u Aziji. Budući da je bio pastor u ovoj regiji, Ivan poznaje te crkve. Piše iz Patmosa, malog grčkog otoka u Egejskom moru, gdje je prognan od oko 86. do 96. godine. To je usamljen, surov, vulkanski otok na kojem je dobio ovu sjajnu viziju otkrivenja. Ivan nam govori da će se jednog dana Isus Krist osobno i fizički vratiti. Kad se Isus pojavi na oblacima, svi će ga vidjeti. Kad je Isus ranije dignuo crkvu izvan svijeta na uznesenju, on se ne pojavljuje svima, niti dodiruje zemlju. Vjernici će biti uhvaćeni u susret Gospodinu u zraku. Kad se Isus Krist vrati na zemlju kao kralj, doći će uspostaviti svoje kraljevstvo u tisućljeću. Ali tada, kad ga svi vide, neće svi biti sretni. Oni koji ga odbiju na zemlji, zajecat će. Ali ništa neće zaustaviti Gospodina. Ništa neće promijeniti plan. Što je započeo, to će i završiti. Isus je rekao, ja sam alfa i omega. Ova grčka slova kao da govore, on je A i Ž i svako slovo između. On je riječ Božja, potpuno otkrivenje, inteligentna Božja komunikacija. On je jedini jezik kojim Bog govori. Kad tog dana vidimo Isusa kako dolazi na oblacima u svome proslavljenom tijelu, doći će kao veliki svećanik u svetinju nad svetinjama. Dok čitamo otkrivenje Isusa Krista, Duh Sveti čini ono što je Isus obećao da će učiniti. Uzima Kristove stvari i pokazuje nam ih. Pročitajte točno riječi u Ivanu, 16. glava, 13. i 14. stih. Ivan započinje riječima, bio sam u duhu, redak 10. Duh Sveti krenuo je na Ivana i dao mu je panoramsku sliku ovog velikog i slavnog otkrivenja.
Dalje, što je to Ivan vidio i čuo? Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.